18:30, poštovani gledatelji, uobičajeno vrijeme za naš dnevnik. I večeras smo s vama i večeras vam donosimo najvažnije vijesti s našeg područja. U Vukovaru je otvoren medicinsko-biokemijski laboratorij Doma zdravlja. Uloženo je oko 50.000 eura. Iz Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije danas su uputili priopćenje za javnost vezano za kvalitetu vode na svom distribucijskom području. Nema bojazni za zdravlje građana, pijemo kvalitetnu i zdravstveno ispravnu vodu. Protekli vikend Vinkovci su bili odredište motorista iz cijele Hrvatske, ali i šire. Okupili su se na 18. vinkovačkim motosusretima. Mađarsko kulturno-umjetničko društvo po peti put je organiziralo izložbu kolača i ručnih radova. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić svečano je otvorio medicinsko-biokemijski laboratorij Doma zdravlja Vukovar, koji je uređen decentraliziranim sredstvima. Uloženo je oko 50.000 eura. Domu zdravlja Vukovar gravitira 60.000 pacijenata. U ovom suvremenom laboratoriju dobit će svu potrebnu dijagnostiku, za što će se pobrinuti trenutačno 7 zaposlenih djelatnika. U pratnji domaćina, ravnatelja Zvonimira Gvozdanovića, župan Dekanić obišao je i obnovljenu zgradu starog doma zdravlja, takozvanu Štamperovu zgradu. Obnova je trajala od 2018. godine. Nekada hitna služba, danas medicinsko-biokemijski laboratorij. Inicijativa da bude na ovoj adresi i ovako uređen pokrenuta je od strane Doma zdravlja, a prihvaćena od Vukovarsko-srijemske županije. Sve je okončano zahvaljujući decentraliziranim sredstvima županije. Cirka nekih 50.000 eura. Ne ide sve u jednom mahu, ali u istinu Dom zdravlja Vukovar pokriva veliko područje, njemu gravitira veliki broj pacijenata. Prema ovom Domu zdravlja gravitira oko 60.000 pacijenata, a što će on značiti za pacijente? Znači će jako puno. Prvo, jer je prostor prilagođen i adaptiran svim normativima i standardima kako to predviđa Zakon o zdravstvenoj zaštiti. Prostor je odvojen i prilagođen pacijentima, što će omogućiti bolju i sigurniju protočnost i boravak, kako pacijentima, tako i djelatnicima. Kvadraturom puno veći od onoga što traži pravilnik o standardima, potpuno funkcionalan koji sadržava sve prostorije koje pravilnik propisuje, što u većini laboratorija nije slučaj. Moram pohvaliti rad Doma zdravlja i ravnatelja koji uistinu daju sve od sebe i da Dom zdravlja ima primjeren prostor sukladno svim pravilima i pravilnicima i pristupačan, kako je već rečeno, ali isto tako i da imamo svu onu potrebnu dijagnostiku. Prije svega, stručan kadar koji će moći pružiti sve potrebne usluge pacijentima. Trenutačno je zaposleno 7 djelatnika. Problem je nedostatak specijaliste medicinske biokemije koji bi bio nositelj tima. Oprema u njemu je potpuno nova, sa potpuno novim informatičkim takozvanim LIS programom, gdje su svi aparati, analizatori međusobno informatički umreženi, što povećava sigurnost nalaza i naravno kvalitetu analitike, odnosno laboratorijski pretraga. Vukovarsko-srijemski župan u pratnji svog domaćina obišao je i obnovljenu staru zgradu Doma zdravlja, takozvanu Štamparovu zgradu. U obnovu se krenulo 2018. godine i ovdje će biti preseljena uprava Doma zdravlja. Obnovljena je dijelom sredstvima Doma zdravlja i decentraliziranim sredstvima županije. S tim što je u obnovi i adaptaciji potkrovlja novčanim sredstvima sudjelovao i Zavod za javno zdravstvo, jer oni će, kada dobijemo uporabnu dozvolu, preseliti u svoj prostor sa sadašnje lokacije iz jedne privatne kuće.
U domu zdravlja zaposleno je 139 djelatnika, među kojima je 106 zdravstvenih djelatnika. Svi timovi su ekipirani, osim specijalističkog tima pedijatrije u Iloku, koji bi trebao biti ovih dana riješen. Također, nedostaje jedan specijalist liječnik u ginekološkoj ambulanti ovdje na Sajmištu. Žetva je za slavonskog seljaka oduvijek bila puno više od posla. Pridavao joj se veliki značaj, ne samo jer se ubirao plod napornog rada, već i zbog blagostanja koje je donosila rodna godina. I ove godine, 44. put po redu, u Cerni su održane žetvene svečanosti, posvećene upravo završetku žetvenih radova. Posljednjeg dana ove kulturno-umjetničke manifestacije održana je i žetvena povorka pod nazivom Od sjetve do žetve. A sve to zabilježila i naša kamera. Žetva je za slavonskog seljaka oduvijek bila puno više od posla. Pridavao joj se veliki značaj ne samo jer se ubirao plod napornog rada, već i zbog blagostanja koje je donosila rodna godina. Žetvene svečanosti najvažnija su kulturno-umjetnička manifestacija koja se održava u Cerni od 1977. godine. I ove godine brojni posjetitelji imali su prigodu uživati u bogatom programu. U prošlu subotu je bilo organizacija lovačkog društva Jelen Cerna takmičenje u kuvanju čobanca. Bio je koncert, je glavni gost bio Dražen Zečić, jako posjećen koncert. Znači, bio je organiziran malonogometni turnir u sklopu žetvene svečanosti koji je isto tako završio prošli vikend. Drugi vikend također je bio ispunjen brojnim događanjima, a održano je i svečano otvorenje 44. žetvenih svečanosti uz tamburašku glazbu i bogatu gastro ponudu. Juče, pogotovo revijalno večer, kada su nam glavni gosti bili folklorni ansambl Ivan Mažuranić iz Karlovca i naši gosti iz Dušnoka i muška pjevačka grupa iz Seljačka sloga iz Zadubralja, kao i ženska grupa pjevačka Tkanica Vinkovci. Na svečanosti posvećenoj završetku žetvenih radova u proteklim godinama kao i ove godine nastupili su brojni sudionici. Mnogi od njih dolaze iz različitih krajeva Lijepe naše, ali i iz inozemstva. Imamo goste naše i Hrvate iz Dušnoka iz Mađarske koji su tu već dva dana. Oni su i sinoć nastupili. Zatim imamo društvo iz Podravine Čađavica, imamo iz Karlovca Turanj, Donju Kupčinu i Bratinu, normalno naše domaće Cernu i Šiškovce i imamo Mađare iz Dalj planine. Kao i u povorci sudjeluje i limena glazba, gradska limena glazba iz Županje. Sve je bilo spremno da ulicama Cerne i ove godine prođe žetvena povorka od sjetve do žetve, konjske zaprege i jahači kao kruna žetvenih svečanosti. Svake godine žetvena povorka razlikuje se u nekim detaljima kojima na različite načine dočarava prikaz starih žetvenih vještina. Ove godine je utovar bala slame, znači kad dečki hodaju u stvari bosi po greprikolice i tovare slamu nakon svega što je gotovo, jel, na kraju povorke. Mještani Male Venecije, kako od milja zovu svoju općinu, nestrpljivo su odbrojavali do početka otvorenja ovogodišnjih 44. žetvenih svečanosti, ali nisu samo oni željno iščekivali ovu kulturno-umjetničku manifestaciju, već i svi ljubitelji tradicijske kulture. To je nama jako veliki značaj i mi se predstavljamo i dičimo se njima po cijeloj našoj županiji i šire pa i izvan naše Republike Hrvatske. Žetvenoj povorci nazočio je i vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić. Prekrasne nošnje, prekrasne zaprege, konjanici, strojevi. Dakle, je vrlo dobro sve skupa osmišljeno. Čestitke načelniku, organizacijskom odboru. Jedno prekrasno popodne, iako vruć dan, ali dalo se izdržati. Uistinu su imalo što zavidjeti. Tradicija je tako nastavljena s ciljem očuvanja kulturne baštine i običaja Slavonije, te sa željom da se otrgne od zaborava starinski način žetve.
A u sljedećim minutama odlazimo u Vinkovce. U okviru programa obilježavanja Dana grada Vinkovaca, blagdana Svetog Ilije, Motoklub Vinkovci organizirao je tradicionalne motosusrete. Program motosusreta započeo je još u petak, kada su motoristi iz cijele Hrvatske, ali i okolnih zemalja, polako počeli pristizati u Vinkovce. Glavni program susreta održao se u subotu, a za mnogobrojne posjetitelje bio je organiziran i izuzetno bogat program. Na susretima je bila naravno i naša ekipa i evo što smo vam donijeli. Uzbudljiva atmosfera i zvuk motora ispunili su vikend u Vinkovcima, jer je 18. motosusret privukao brojne entuzijaste iz cijele regije. Organiziran od strane Motokluba Vinkovci, događaj je okupio ljubitelje adrenalinskih vožnji, motoakrobacija i dobru glazbu. Ovo su naši, znači, 18. motosusreti. Mi smo punoljetni, što bi rekli sad, da li smo ozbiljni u ovoj punoljetnosti ili nismo, ne znam, vidit ćemo. Ozbiljno neozbiljni članovi Motokluba Vinkovci odradili su, kako bi se reklo u narodu, lavlji posao, jer motorijada u Vinkovcima nikada nije bila veća i posjećenija. Organizirana je na starom mjestu, u parku Lenije, mjestu koje je postalo simbol susreta i okupljanja za sve zaljubljenike u motocikliste, te je i ove godine poslužilo kao savršena pozornica za spektakl koji je slijedio. Dečki iz kluba su aktivni, idemo svuda, družimo se sa svim ljudima iz Hrvatske pa i šire stvarno. Znači, dečki su bili na Siciliji, bili su u Rumunjskoj, bili su u Srbiji, bili su u Makedoniji, bili su u Sloveniji, bili su na Crnom moru. Ne znam sad gdje sve nisu bili, ali stvarno su bili svuda. Tako da kroz to sva putovanja smo stekli puno prijatelja. Tako da i ti prijatelji nama vraćaju, dolaze u Vinkovce. Što bi rekli, dobro se dobrim vraća. Tako da imamo stvarno posjećenost, kao što i vidite, puno. Već prvog dana susreta posjetitelji su uživali u raznovrsnom glazbenom programu. Na lokomotivinom igralištu nastupile su grupa Pulse Rock i Rockeri, a pod šatorom je atmosferu dodatno rasplamsao DJ Bonzi nakon koncerta Crvene jabuke. Posjetitelji su plesali i uživali do kasno u noć uz ritmove omiljenih rock hitova. Sve u svemu, jedan bajkerski život, družimo se, neki dan smo imali vola, nastavili smo tradiciju iz 91. Tako da bilo je cijeli grad i drago mi je to, i ono, srce je bilo ogromno kad sam vidio cijeli grad da nam dođe u goste, stvarno ono, super. Subota je donijela još više uzbuđenja, jer je atraktivni defile motociklista prošao vinkovačkim ulicama. Nakon defilea ulicu je preuzeo stunt show, koji je oduševio prisutne. Broj sudionika iz godine u godinu raste, što je dokaz kako motosusret u Vinkovcima postaje sve popularniji među ljubiteljima dvotočkaša, ali i svih običnih građana grada Vinkovaca. Najbolji motoklub, najbolji grad, najbolji motosusreti svake godine. Sve više ljudi, naši sugrađani to iznimno dobro podržavaju. Jednom riječju, vikend za pamćenje koji se ponavlja iz godine u godinu. Cijeli događaj protekao je u veselom tonu uz odlično druženje svih posjetitelja. Motosusret u Vinkovcima i ove je godine dokazao da je važan događaj za motozajednicu, ali i za sve ljude koji vole dobru zabavu i adrenalin. Organizatori Motokluba Vinkovci ponosni su na uspješno provedenu motorijadu, koja je ostavila snažan dojam na sve prisutne, koji su nestrpljenom iščekuju iduću godinu i 19. motosusret u Vinkovcima. A povodom Dana grada Vinkovaca, Mađarsko kulturno-umjetničko društvo po peti je put organiziralo izložbu kolača i ručnih radova. Tako se u prostorijama društva moglo vidjeti 50 vrsta kolača koje su vrijedno pripremile njihove članice. Više donosimo u nastavku. U prostorijama Mađarskog kulturno-umjetničkog društva Vinkovci otvorena izložba mađarskih ručnih radova i kolača, na kojoj su se sugrađanima predstavili s nekoliko stotina ručnih radova i tradicijskih predmeta iz svakodnevnog života, te na desetke raznih kolača i torti. Članice su izbrojale, nudimo 43 vrste. Riječ je o, uglavnom pojašnjava gospođa Marica, mađarskim kolačima, ali kako su se ove dvije kulture kroz godine ispreplitale, na izložbi su svoje mjesto pronašle i slavonske slastice. Tu je mađarica, tu je dobošica, bez dobošice ne može proći, ali kako smo mi bili nekada ista zemlja, ti recepti su se izmjenjivali, tako da neko će reći to su slavonski kolači. Ima
i slavonskih kolača, žarbošnita je mađarski kolač, julka pita je mađarski kolač. Tako da ima i, što bi rekli, slavonskih kolača, ali i mađarskih. Povod ove izložbe po peti puta je Dan grada Vinkovaca i ovo je, kako kažu, poklon gradu te svim njegovim stanovnicima i gostima. Mađarska kulturna zajednica uvijek nas iznenade na jedan lijep način. Tako su i danas uoči Dana grada organizirali jednu zanimljivu izložbu gdje imamo isto priliku uživati u jednim predivnim slatkim delicijama po tradicionalnoj mađarskoj recepturi. Cilj ove izložbe je promovirati bogatu mađarsku kulturu i tradiciju. Mađarska zajednica je jedna od aktivnijih u našem gradu i oni pokazuju kako svoju aktivnost se čuva i njeguje mađarski identitet, ali i bogata tradicijska kultura i baština. Moram ih svakako pohvaliti jer oni često sudjeluju na svim događajima u organizaciji grada, ali isto tako svake godine organiziraju mađarsko veče i sudjeluju na vinkovačkim jesenima gdje možemo uživati u njihovim folklornim običajima i bogatoj tradicijskoj kulturi. A mađarska zajednica, osim gradske, ima i županijsku potporu. Oni su aktivni jako i na taj način njeguju taj kulturni identitet Mađara, ali i obogaćuju evo kulturnu scenu i Vinkovaca i cijele Vukovarsko-srijemske županije. Spomenimo i to kako je udruga osnovana prije 12 godina. Iz udruge poručuju kako im je želja potaknuti mlade da im se pridruže, jer svoja iskustva i znanja žele prenijeti upravo njima. Iz Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije danas su uputili priopćenje za javnost vezano za kvalitetu vode na svom distribucijskom području. Naime, korisnici u Vinkovcima i na cijelom distribucijskom području Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije d.o.o. piju kvalitetnu i zdravstveno ispravnu vodu, te nema bojazni za zdravlje građana. Voda se korisnicima na našem distribucijskom području isporučuje najvećim dijelom iz regionalnog vodocrpilišta u Sikirevcima i iz sustava Tovarnik, a manjim dijelom iz lokalnih sustava u Oroliku i Starim Jankovcima. Voda koju crpimo iz svih tih zdenaca zdravstveno je ispravna i iznimne kvalitete te udovoljava svim parametrima sukladno pravilniku o parametrima sukladnosti, metodama analize, monitoringu i planovima sigurnosti vode za ljudsku potrošnju, te načinu vođenja registra pravnih osoba koje obavljaju djelatnosti javne vodoopskrbe. U vrijeme velikih vrućina potrošnja je daleko iznad prosjeka, a isto može dovesti do zamućenja vode u sustavu. Svake godine apeliramo na javnost da ne koriste vodu iz hidranske mreže, jer tako postupanje dovodi do problema u vodoopskrbi, negativno utječe na vodoopskrbni sustav i onemogućava normalno funkcioniranje sustava u vrijeme velike potrošnje vode. Nestručna manipulacija hidrantima izaziva u mreži hidrauličke udare koje izazivaju kvarove na distribucijskoj mreži i zamućenje vode za piće. Povećana potrošnja vode također dovodi do kvarova na cijelom distribucijskom području. Djelatnici Vinkovačkog vodovoda svakodnevno su na terenu i rade kako bi otklonili određene nedostatke u vodoopskrbi i to u najbržem mogućem roku i u skladu s mogućnostima. Održavanje sustava i analize vode namijenjene za ljudsku potrošnju obavljaju se redovito sukladno zakonskim propisima. A u nastavku dnevnika odlazimo u Vođince. Naime, tamo je upriličena završna konferencija treće faze programa Zaželi. Programa koji za cilj ima zaposlenje teško zapošljivih žena i unapređenje njihovog radnog potencijala. A s druge pak strane, poboljšanje kvaliteta života starih osoba i osoba u nepovoljnom položaju. Za provedbu treće faze projekta Općina Vođinci je dobila gotovo 100.000 eura. Zahvaljujući tim sredstvima, u projektu je bilo zaposleno 15 žena koje su skrbile za 90 krajnjih korisnika. Za radnoga vijeka žene rade mnoge poslove. Prije zaposlenja sam imala svoj jedan lokal u kojem sam radila, pošto se to više nije bilo isplativo, a dosta smo daleko od grada. Mislim, nije to nešto daleko, ali neke su smjene ovako i nakon nismo se mogli nikako uskladiti da bi nešto. Ovo nam je stvarno super.
A danas je dobro zahvaljujući programu Zaželi, koji za cilj ima smanjiti nezaposlenost žena u općini Vođinci, osobito onih koje se nalaze u kategoriji teže zapošljivih, ali i poboljšati kvalitetu života starijih osoba i osoba u nepovoljnom položaju. Njihovim uključenjem na tržište rada stopa nezaposlenosti u ovoj jedinici lokalne samouprave smanjena je za 16,7%. Radimo ovo već drugu sezonu, nadamo se da će biti dalje. Korisnici su super zadovoljni, čak što više tužni što završavamo ovo, ali nadamo se eto da će doći za koji mjesec i drugi projekt. Te da će i u novoj četvrtoj fazi biti dijelom programa kao zaposlenica u projektu. Jel koliko njima znači, toliko puno i nama znači, jer smo stvarno u skupini koja je teško zapošljiva i znamo kako je vrijeme danas, svakom je taj euro potreban. A euri su potrebni svima, kako zaposlenicama koje za svoj rad dobiju plaću s naglaskom na sigurnu, tako i nositelju projekta općini Vođinci. Uočiju se blagajnu slije na 1000 eura. Konkretno za provedbu ovoga programa dobili su nepunih 100.000 eura. Na projektu je bilo zaposleno 15 žena, projekt je trajao 8 mjeseci. Ukupno je bilo oko 90 korisnika. Provedba projekta je od veljače do rujna 2023. godine. Imali smo uspješnu suradnju sa Hrvatskim zavodom za socijalnu skrb, odnosno po novom Hrvatski zavod za socijalni rad i Hrvatski zavod za zapošljavanje. Kao i u drugim jedinicama lokalne samouprave, tako i u ovoj ne kriju nadu u raspisivanje poziva za novi četvrti krug ovog socijalnog programa, koji se ruku na srce ne samo za općinu Vođince, već za sva sela i gradove u Hrvatskoj, budući da je stanovništvo sve starije, pokazao kao pun pogodak. I stigli smo i do kraja dnevnika, poštovani gledatelji. Samo još slijedi podsjetnik na najvažnije vijesti dana. U Vukovaru je otvoren medicinsko-biokemijski laboratorij Doma zdravlja. Uloženo je oko 50.000 eura. Iz Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije danas su uputili priopćenje za javnost vezano za kvalitetu vode na svom distribucijskom području. Nema bojazni za zdravlje građana. Pijemo kvalitetnu i zdravstveno ispravnu vodu. Protekli vikend Vinkovci su bili odredište motorista iz cijele Hrvatske, ali i šire. Okupili su se na 18. vinkovačkim motosusretima. Mađarsko kulturno-umjetničko društvo po peti put je organiziralo izložbu kolača i ručnih radova. I bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku. Hvala vam što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Do sutra u isto vrijeme. Lijepi pozdrav.